Još jedno uhićenje vezano za narkomilje. Otkrivamo puteve kokaina u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Provjeravamo što dubrovački turistički djelatnici misle o COVID putovnicama. Splitski maratonac Kristijan Sindik stiga u Dubrovnik. 7 maratona u 7 dana trči u svrhu prikupljanja donacija za odjel dječje onkologije KBC-a Split. Dobrodošli u vijesti. Sinoć je uhićena i u prostorije policijske uprave Dubrovačko-neretvanske privedena još jedna osoba koja se neslužbeno dovodi u vezu s preprodajom kokaina. Koji su putevi kokaina na krajnjem jugu našem Robertu Žarku otkriva magistar kriminalistike Željko Cvrtila. Muškarca privedenog sinoć u prostorije policijske uprave Dubrovačko-neretvanske neslužbeno se povezuje sa zločinačkim udruženjem od ukupno 4 osobe za koje je utvrđena osnovana sumnja da su stavili u promet najmanje 146 kg kokaina. Ovaj lanac razbijen je još jednom uspješnom akcijom, a čini se kako je preprodaja droge sve ozbiljniji problem na ovom području. Hrvatska jadranska obala stalno aktivna po tom pitanju, a posebice naravno u ljetnim mjesecima. Naravno, ako izuzmemo sada ovu prošlu godinu koja je bila obilježena koronom, pa onda nije bilo toliko turista, posebice u dubrovačkom području. Ali velim, dakle, u ljetnim mjesecima kad je aktivan turizam, kada su aktivni klubovi i mnogi koncerti, onda naravno da je još aktivnije i preprodaja droge. Za to se krijumčari pripremaju cijele godine. Iako je Hrvatska tranzitna zemlja, velike količine droge ostaju ovdje. Neovisno da li je to onaj sjeverni balkanski tok od Beograda preko Slavonije pa dalje prema zapadu ili ovaj južni koji podrazumijeva upravo Crnu Goru i upravo vrata, odnosno ulazak Cavtat Dubrovnik, ili su vrata, ko što u zadnje vrijeme smo sad vidjeli, pojedine luke između ostaloga i Ploče, što dolazi naravno teretnim brodovima, ali uvijek dio tog tereta ostaje i u Hrvatskoj, odnosno za potrebe hrvatskog tržišta. Riječ je naravno o organiziranom kriminalu kojeg je teško iskorijeniti. To su kanali kroz koje droga dolazi, često se oni ti kanali koriste i za neke druge švercove poput, ne znam, oružja, ljudi i tako dalje, i oni se jednostavno u principu nadomještavaju. Dakle, kad vi uhvatite jednu strukturu ljudi, ispod njih čeka već nekoliko da zauzmu njihovoj poziciji. I dok ovakvi podaci mogu zvučati poražavajuće, svaka uspješna akcija poput ovih nedavnih znači manje droge na dubrovačkim ulicama. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj su zabilježena 283 nova slučaja zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 2329, među njima su 1082 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 93 pacijenta. Nažalost je preminulo 26 osoba. U samoizolaciji je trenutno 12850 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 22 nova slučaja zaraze koronavirusom. Izliječene su 33 osobe. U posljednja 24 sata obrađeno je 245 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 30 osoba pozitivnih na koronavirus. Jedan pacijent zahtjeva intenzivnu skrb. U samoizolaciji je 645 osoba. Vlade širom svijeta sve više razmatraju potencijalnu ulogu COVID putovnica, a koje bi dobivali oni cijepljeni protiv koronavirusa. I dok bi takve putovnice možda bile spasonosne za turizam, njihovo uvođenje isključilo bi cijelu skupinu ljudi iz društvenih događanja. Mirela Zijadić. Švedska i Danska su prve države koje najavljuju uvođenje digitalne putovnice, a riječ je o aplikaciji za pametne telefone. To je jedna, vam reći, prvi korak u organizaciji putovanja i definitivno dobra stvar, jer ako se ne organiziramo i opet to pustimo da se rasprši kako se raspršilo, neće biti dobro, tako da definitivno podržavam te COVID putovnice. U slučaju da te dvije države uvedu COVID putovnice, smatra Dubretić, i Dubrovnik bi im bio poželjna destinacija. Možemo računati sigurno na njih, jer oni putuju svugdje po svijetu, međutim dobra vijest je tu da su to organizirane zemlje koje u svemu u biti uvode novosti među prvima, tako da, vam reći, pozitivna praksa bi se onda mogla preseliti na ostale zemlje.
Iz turističke zajednice grada Dubrovnika smatraju kako je najvažnije imati povoljnu epidemiološku situaciju, kako u Dubrovniku, tako i u državama odakle nam dolazi velik broj gostiju. Vidjeli smo lani koliko nam to utječe u trenucima kada smo bili na zelenim listama, sezona se pokrenula, u trenutku kada smo završili na crvenim listama sve je stalo, tako da se nadamo da će ove godine biti nekako ipak malo to sve skupa relaksiranije, fleksibilnije, da će, kažem, cjepivo dati svoje rezultate i svoje učinke i da ćemo ovu sezonu, koliko je to moguće, ipak dočekati u nekim relativno koliko je moguće normalnim okolnostima. Ljetni red letenja počinje 28. ožujka. Iako su najave bile dobre, cijela priča što se tiče zrakoplovne industrije ovisi upravo o cijeloj situaciji s COVID-om. Tiče 4. i 5. mjeseca očekivam daljnje redukcije. Kao što znate, zračna industrija ima obvezu 15 dana, minimalno 15 dana prije leta, dakle može otkazati let, tako da očekivamo daljnje redukcije, sve negdje do sredine 6. mjeseca. Maslač smatra da bi brzi testovi bili puno bolje rješenje za goste koji bi svoj odmor odlučili provesti u Dubrovniku. Zato što bi se automatski mogli odvijati na području zračne luke, a i mi kao zračna luka imamo spremno tehničke preduvjete da takve testove provodimo, ali kada bi emitivne države, dakle njihova ministarstva zdravstva, priznavale takve testove, mislim da bi to izrazito pridonijelo poboljšanju zračnog prometa. Uvedu li se COVID putovnice, definitivno bi takva odluka pomogla turističkoj sezoni, ne samo u Dubrovniku, već i u drugim svjetskim destinacijama. No pitanje je da li se COVID putovnicama ukida sloboda kretanja onim osobama koje nisu cijepljene. U današnjoj emisiji na dnevnoj bazi gostovala je Mihajla Skurić, ravnateljica Zavoda za obnovu Dubrovnika. Među ostalim, povod razgovora bio je i prijedlog plana upravljanja zaštićenom spomeničkom cjelinom grada Dubrovnika, a koji je trenutno na javnoj raspravi. Znači, to nije konzervatorska podloga, to nije odluka o komunalnom redu, to nije plan revitalizacije, već je plan upravljanja svjetskim dobrom jedan okvir koji sagledava prioritete kojima se bitno pozabaviti da bi to svjetsko dobro, u našem slučaju Stari grad Dubrovnik, očuvalo one odrednice zbog kojih on ima izvanrednu univerzalnu vrijednost, znači zbog kojih on jest upisan na popis svjetske baštine. Emisiju na dnevnoj bazi možete pogledati i na našem Facebooku i YouTube kanalu. A otvaraju se polako političke karte ili bolje rečeno politička voda još se više muti. Roko Tolić, bivši direktor Zračne luke Dubrovnik, mogao bi biti kandidat za župana ispred SDP-a. Utrka za župana dobija svoje nove kandidate, doduše za sada neslužbene. Iako za sada nije potvrdio svoj ulazak u utrku, Roko Tolić je ne demantira. Nama na hrvatskom jugu treba i nova energija i da nam treba menadžersko znanje, da nam trebaju ljudi koji će napokon davno proklamirane projekte pretočiti u djelo, da mi ovdje možemo i puno organiziranije i sa puno boljim rezultatima uspješno živjeti od svega onoga što nam naša županija nudi. No jednako tako prepoznajem i da imam određene i stručne kvalitete i ljudske i prilično dosta iskustva. O pristupanju nekoj stranci za sada ne razmišlja. Isto tako sam svjestan da bez ozbiljnije potpore političkih stranaka se malo što može učiniti kao pojedinac. Isto tako, bez obzira na sve brojnije špekulacije, ja neću pristupati članstvu niti jedne političke opcije. Ukoliko dođe do moga angažmana, to će onda biti kao nadstranački kandidat, kao neovisni kandidat. I to ispred SDP-a, iako još nema službene potvrde. I dok su mnogi pisali kako je Tolić izdao dugogodišnjeg suradnika Andra Vlahušića jer nije kandidat njegove liste Dubrovnik naš grad, čini se kako je riječ samo o pretpostavkama medija. Ja pozdravljam povratak Roka Tolića u političku utakmicu, jer nekada već bio u gradu, na mjestu i sa ljudima za koje smatram da su za njega najbolji.
Zaista mislim da uopće nije vrijedno spomena, mislim da smo i Andro Vlakušić i ja sasvim ozbiljni ljudi, dugogodišnji prijatelji, u dobrom dijelu čak i partneri. Aktualni župan svoje moguće protukandidate nije želio komentirati. Nikola Dobrosavić tako će biti stari novi HDZ-ov kandidat. Srđevci nude Marka Giljaču. Kad je riječ o Mostu, sve više se spominje ime Boža Petrova. Tolić vjerojatno ispred SDP-a. Na pomolu je zanimljiva izborna utrka. Splitski maratonac Kristijan Sindik i njegov tim u četvrtak su krenuli na maraton od Splita do Tivta u Boki Kotorskoj. 7 maratona u 7 dana, a sve s ciljem prikupljanja novaca za odjel dječje onkologije KBC-a Split. Maratonce humanitarce na Sredunu je dočekala naša Iva Vukšić. Kristijan Sindik i njegov tim zaključili su 6. dionicu utrke Zlatna vrpca 7 maratona u 7 dana. Počela je na svjetski dan borbe protiv raka, s obzirom da je Kristijan sam onkološki bolesnik, imao je potrebu napraviti nešto za svoj grad, za svoju bolnicu, odlučio je napraviti humanitarnu trku 7 dana, 7 maratona, sve do Tivta. Danas je dakle predzadnja etapa, loše je vrijeme, ali za pravi cilj se nikada ne odustaje. Na području od Orašca do Čilipa, dosta uzbrdice, vrijeme je dosta zahtjevno. Hladno je, kiša pada cijelom rutom. Kristijan je izuzetno sretan koliko je podršku dobio iz svih dijelova Lijepe naše. Imam jako veliku podršku kako javnosti, tako i ljudi koji su došli sa mnom iz svih krajeva Hrvatske trčat u vremenima kad se godinu dana više priča o jednoj te istoj temi i ovakve stvari se marginaliziraju. Mislim da je potrebno staviti na tome izuzetno jaki naglasak i da... Pogotovo zato što recimo Dubrovnik i Dubrovačko primorje gravitira gradu Splitu po pitanju malih onkoloških bolesnika i oni moraju ići tamo na liječenje i ovo je prava prilika da se i Dubrovčani u to uključe. Bez obzira što će maraton biti sutra gotov, ova hvale vrijedna humanitarna akcija traje do 1. ožujka i zamišljena je tako da zainteresirani donatori kupuju kilometre na ruti. Minimalna cijena jednog kilometra je 100 kuna ili 15 eura. Svi zainteresirani sudionici ove akcije mogu donirati sredstva direktno uplatom na račun dječje onkologije KBC-a Split. Konavoska svadbena zdravica i službeno je dobila svojstvo kulturnog dobra. Uz umijeće izrade konavoskog veza, sada je i konavoska zdravica drugo nematerijalno zaštićeno dobro Republike Hrvatske u Konavlima. Ha, pomozi Bože i veseli Bože! Nazdravljanje na svadbama uobičajeno je i u drugim krajevima. Međutim, kroz konavosku zdravicu na najbolji način održava se stoljetna vjera i kultura naroda krajnjeg juga Hrvatske. Jedan stari običaj u Konavlima, po nekim izrekama neko kaže da se ne zna ko je stariji, ili zdravica ili Konavle. Tako da je to onaj... Odavna se taj običaj koristi u Konavlima. Konavoska svadbena zdravica poznat je duži govor koji se izvodi prigodno na konavovskim svadbama, napijajući u zdravlje i blagostanje. To se najviše prezentira na svadbama. Pred glavno jelo zdravičar izađe i onda je recitira ovaj dio zdravice. Može biti kraći, može duži i tako da onaj. Pa u zdravici se, u stvari spominju se mladenci, mladoženja, nevjesta i ostali sudionici i njihova ljubav, povezanost i da nastavu život u ljubavi u buduće, da imaju djecu, potomstvo i tako. Zdravica se ne naplaćuje, to je zapravo društvena važnost i čast. Za mene i za cijele Konavle to je velika čast. Ja sam jedan od sudionika, od zdravicara, a i za Konavle to puno znači. Da se podignemo na jedan malo viši nivo, da se čuje malo za Konavle, za naš običaj i tako, čuvanje tradicije. Napijalo se u raznim prigodama, samo je svadbena zdravica opstala do danas. Biti zdravičar apsolutna je čast. Ako vas put ikada dovede u Konavle, pripremite grlo za amen, da Bog da. Mili moji, ja vam ne bi daje od Boga malije pozdravlje. Živjeli! Sport. I dalje se čeka epilog događaja nakon subotnjeg incidenta na utakmici rukometnog kluba Dubrovnik i Sesveta.
Jučer je predan pritvorskom nadzorniku 29-godišnji trener zbog fizičkog napada na dvojicu igrača. Prekršajno je sankcioniran i njegov otac, 60-godišnji dopredsjednik Dubrovačkog kluba, i to zbog vrijeđanja policijskog službenika. Nakon incidenta se na terenu moglo čuti kako igrači više neće igrati u klubu, sve dok su spomenuta dvojica dio upravljačke strukture kluba. A kako neslužbeno doznajemo, večeras je zakazan sastanak u klubu s predsjednikom Ivicom Granićem, nakon čega bi se trebao razjasniti ishod događaja i eventualne smjene u klubu. Jutros je u Dubrovniku u 57. godini života nakon kratke i teške bolesti preminuo Vido Bogdan, trener mlađih kategorija Juga. Nakon što je kao igrač prošao kroz sve uzrasne kategorije kluba, kao vrlo mlad se prihvatio trenerskog posla. Njegov osmijeh, nepopravljivi optimizam i ljubav prema djeci nikada nećemo zaboraviti, napisali su na službenoj stranici Vaterpolskog kluba Jug. Večeras u 20 sati budite uz naš program i sportsku emisiju Južna tribina. Gosti su džudaši Stjepo Roko i Mateo Semis. Djeca. Znači, sve kreće iz kuće. I danas se dogodi, dijete ima dvije loše ocjene i roditelj mu brani da ide na trening. Brani mu da ide na trening. Znači, i to dijete onda može stati doma na kompjuteru, igrati igricu, a ne smije išati trening. I što se događa? Događa se da dijete ima 12-13 godina, a ne zna trčati. To dijete ne zna igra nogomet. Mislim da su društvene mreže tu stvarno puno uzele u preodgoju te djece, da su motoričke sposobnosti malo pale. Imam dojam da roditelji hoće, ono, neću reći jednu riječ, ona nije hrvatska. Roditelji previše hoće kontrolirati stvari. Hoće, pusti dijete, doći na trening, nauči ga da se sam presvuče i da sam uđe u dvoranu šta treba i nemoj visi tu, idi onaj, u spenzu, popi kavu i poslije kad je manje dijete, vrati se po njega, sačekaj ga da se sam presvuče, tako da nekako bude samostalnije i da samo preuzima svoje obaveze i odgovornosti. Servisne informacije i danas vam donosi Libertas Info. Iz Elektrojuga javljaju svojim korisnicima da zbog potrebe radova na redovnom održavanju trafostanice sutra će doći do prekida struje u vremenu od 8.30 do 11 sati u sljedećim ulicama. Ulica Andrije Hembranga, neparni brojevi od kućnog broja 87 do 93, te parni brojevi od kućnog broja 120 do broja 128. Ulica Đura Basaričeka od kućnog broja 3 do 8, te samo parni brojevi od kućnog broja 10 do 30. Ulica Ivana Gorana Kovačića od kućnog broja 1 do 28, te neparni brojevi od kućnog broja 29 do 93. Lastovska od kućnog broja 3 do 13, Loputska samoparni brojevi od kućnog broja 2 do 34, Mljetska od kućnog broja 9 do 24, Radnička kućni broj 22, te ulica Svetog Križa kućni broj 15 i 17. Svi vozači motornih vozila prilagodite brzinu uvjetima na cesti. Kolnik je sklizak, mogući su i odrojeni po putu. Pri gradskoj vožnji pripazite na pješake. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Cijene hrane porasle su u siječnju na svjetskim tržištima i to 8. mjesec za redom, te dosegle najvišu razinu iz srpnja 2014. godine. Objavila je Svjetska agencija za hranu Ujedinjenih naroda FAO. FAO indeks cijena košarice osnovnih prehrambenih proizvoda porastao je u siječnju za 4,3% u odnosu na revidiranu vrijednost u prosincu. Cijene žitarica poskočile su na početku godine 7,1% u odnosu na prethodni mjesec. Snažno su u siječnju porasle cijene pšenice za 6,8%, poduprte snažnom globalnom potražnjom i očekivanjima smanjenog izvoza iz Rusije, a cijene žitarica porasle su za 42,3%. Najviše su u siječnju porasle cijene šećera za 8,1%. Indeks cijena biljnog ulja je porastao za 5,8% i dosegnuo najvišu razinu od svibnja 2012. godine. Porasle su i cijene sojinog ulja zbog smanjenih izvoznih kapaciteta i dugotrajnih prosvjeda u Argentini. Mlijeko i mliječni proizvodi poskupili su za 1,6%. Nove procjene za 2021. godinu nagovješćuju skroman rast proizvodnje ozime pšenice na sjevernoj hemisferi, ističe FAO, ukazujući na veće zasijane površine u Francuskoj, Indiji, Ruskoj federaciji i SAD-u. Obujam trgovine žitaricama trebao bi porasti za čak 5,7% u odnosu na rekord u prošloj sezoni.
Obujam trgovine rižom trebao bi porasti za 7,9%, održavajući snažan rast indijskog izvoza, predviđaju u FAO. Građani Europske unije sve su oprezniji kada je riječ o njihovim korisničkim podacima na internetu. Novo istraživanje pokazalo je na koji način koristimo web stranice. Koliko su građani Europske unije spremni pružiti pristup svojim osobnim podacima kada su na mreži? Posljednji podaci iz Eurostatove ankete o korištenju informacijskih i komunikacijskih tehnologija u kućanstvima i od strane pojedinaca ukazuju na nove podatke. Prema rezultatima istraživanja 2020. godine, svaka je druga osoba u dobi između 16 i 74 godine odbila dopustiti upotrebu svojih osobnih podataka u reklamne svrhe prilikom korištenja interneta u privatne svrhe u prethodnom tromjesečnom razdoblju. U 146% izjavilo da dopuštaju samo ograničeni pristup svom zemljopisnom položaju ili u potpunosti odbijaju pristup tim informacijama. Manje građana Europske unije čita izjave o politici privatnosti prije pružanja osobnih podataka. Slično tome, 40% je ograničilo pristup svojim profilima ili sadržaju web lokacija za društveno umreživanje ili zajedničkoj mrežnoj pohrani. U međuvremenu je 33% provjerilo je li web mjesto na kojem su dali svoje osobne podatke sigurno. Udio osoba koji odbijaju dopustiti upotrebu svojih osobnih podataka za oglašavanje varirao je u državama članicama Europske unije. Najveći udio zabilježen je u Nizozemskoj, Finskoj, Danskoj, Njemačkoj te Španjolskoj. Kiša i dalje ne posustaje. Pogledajte vremensku prognozu. Do kraja dana promjenjivo i pretežno oblačno, povremeno kiša, osobito u Dalmaciji lokalno izražajnija i praćena grmljavinom. Na Jadranu će umjereno i jako jugo okretati na jugozapadnjak i slabjeti. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Gorica, Cavtat 13 Celzijevih stupnjeva, Gruda 12, Župa 11, Mokošica, Gruž 14, Lapad 13. Metković, Vid, Ploče 14, Lastovo 15, Mljet 13, Vela Luka te Korčula 15 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno oblačno, povremeno s kišom. Kiša će biti češća duž obale. Na moru će jako do olujno jugo, u drugom dijelu dana okretati na jugozapadnjak i slabjeti. Navečer će na kopnu zapuhati sjeverac, zatim na moru bura. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 7 do 12 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna većinom od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva. U četvrtak u jutarnjim satima i dalje kiša. Puhaće južni vjetar. U popodnevnim satima razvedravanje, temperatura zraka od 8 do 12 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će i dalje u cijeloj zemlji biti razmjerno nepovoljne. Uz visoke temperature zraka, meteoropati se mogu žaliti na umor, manja koncentracija i razdražljivost. Pojačane tegobe osjećat će i kronični bolesnici. Savjetuje im se izbjegavanje suvišnih napora. U zimskom razdoblju svatko treba topli dom, a dubrovački volonteri brinu se da na hladnom ne budu ni gradske mačke. Zrinka Majčica. U šetnji dubrovačkim ulicama kućice za mačke zadnjih mjeseci nisu strana pojava. Izgradnja ovog doma, kao i sve pripreme, počele su krajem prošle godine. Po 12. mjesecu smo u suradnji sa udrugom Bonsai došli u kontakt sa ljudima koji hrane mačke na području grada Dubrovnika, najviše na Babinom Kuku. I oni su nas pitali, bili se organizirali da im napravimo kućice za mačke. I Anja Marković iz udruge Bonsai je to meni predložila i ja sam naravno podržao tu ideju, pa smo spojili volonterstvo i tehničku kulturu, napravili nacrte i krenuli u neku malu proizvodnju tih kućica za mačke. Kućice se davaju ljudima koji brinu za mačke i rasporedi ih se na mjesta gdje su najviše potrebne. Samo izrada do sada 20 kućica, kaže sjekavica, nije bila teška. Prvo smo, znači radili smo od stiradura kućice, pa smo prvo kidali sve, sav stiradur na određene dimenzije koje smo definirali za veličinu kućice i onda smo jednu po jednu lijepili, učvršćivali sa sanitarnim silikonom te ražničima, drvenim štapićima od ražnjića. Nakon toga krov smo prilijepili samo ljepljivom folijom i na kraju smo dali mladim volonterima i djeci da ukrašavaju te kućice sa raznim sprejima i bojama i stavljali su razne nacrte po njima tako da se što bolje uklope u okoliš. Vikend je bio rodni, no volonterima to nije bio problem. Znači, kroz cijelo jutro subotnje smo radili, odi rezali, kidali, lijepili
ukrašavali te kućice i svakako to dobro dođe i djeci i mladima i za druženje, ali i za stjecanje nekih novih znanja i same tehničke kulture, ali i socijalnog uključivanja mladih u rad udruga. Odličan spoj, druženje, volonterski rad i na kraju topli dom za mnoge dubrovačke mačke. Jeste li ti i sve ostale mačke s tim zadovoljni? Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima. I dalje se možete informirati na našem Libero portalu, a pratite nas i na društvenim mrežama. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.